Bez iskrenosti nema normalnih odnosa. Bez iskrenosti nema vjere. Nema međusobne ljubavi, nema razumijevanja. Živi se lažno, površno. Evo, ako je iskrenost toliko važna, moje pitanje je zašto smo toliko neiskreni? Zašto se bojimo istine, kad ona uvijek na kraju ispliva vani? U konačnici pokazat će se na Božjem sudu. Zašto više vjerujemo u laž? Zašto više prijanjamo uz nju? I zašto nam ona služi kao sredstvo našeg redovitog komuniciranja, obraćanja jedni drugima, unutar bračnih odnosa, unutar odnosa djece i roditelja, unutar naših radnih odnosa, prijateljskih odnosa, župnih odnosa. Ljudi, zašto se bojimo biti iskreni? Potrudite se malo. Recite ono što mislite. Možda će vam u početku biti teško prihvatiti same sebe kao one koji su iskreni. Možda će vam neki ljudi okrenuti leđa u početku zbog te iskrenosti, ali osjetit ćete mir i slobodu. Osjetit ćete što to znači kad Isus kaže da je On istina i da u njemu nema nikakve laži. Toplo vam preporučam, evo, da i taj recept primijenite na samima sebi.